ove jeseni na Noć kazališta. Točka na i vam predstavlja Čudesa. U adaptaciji teksta Ivora Martinića i u režiji Lovre Krsnika. Visoka sam, eto, to sam sigurna da sam. Priča o djevojčici koja je izgubila ime. Halo! Čujete li me? Zvišos! Koji je vjetar tebe donio? Ne znam kako se zovem. Predstava ispunjena plesom, humorom, strahom i apsurdom. Ti si čaj? Ja baš mislim da je jako lijepo biti lažna kornjača kao što sam ja. Ti zapravo uopće ne shvaćaš kako se stvari tu događaju. Zovite kraljicu! 4 su sata! Spominjala si me. Mi prvo učimo teoriju, pa onda puno ništa, pa onda još malo ništa, pa onda tek praksu. Pravda, kriminal... Gdje je kralj? Opet kasni. Pravda uvijek kasni! A šta je nama sve naša juha dala? Odrubite je glavu! Odrubite je glavu za ovih stopa! Pronaći smisao kao i izgubiti smisao je zadovoljstvo kao i patnja. Svaka priča ima smisao. Ako možeš izabrati svijet, izaberi onaj u kojem je sve besmisleno. Alisa u zemlji čudesa. Bjelovarsko kazalište 20. studenog.